Novi vrtići otvaraju se u Danskoj, u Njemačkoj i u Irskoj, a kod nas najava da će na jesen u 10. mjesecu biti dvije nove jasličke grupe u Rijeci. U Gorskom kotaru od ovog proljeća u Vrbovskom imaju nove jaslice, no u osnovnoj školi ove godine polovica učenika manje nego što ih je lani bila upisana. Što se zbiva i što je novoga u Vrbovskom, to ćemo pitati gradonačelnika Vrbovskog Dražena Mufića. Dobar dan vam želim. Evo, dobar dan i vama. Što se tiče jaslica, mi smo ih otvorili na proljeće. Energetski smo obnovili cijeli naš vrtić nakon toga što je već 40 godina on u funkciji u radu. Jaslice su nove, nova jaslička jedinica sa kapacitetom od 12 djece, popunjena je sa 10 sad u ovom trenutku. Što se tiče matičnog vrtića, popunjen je sa 38 djece od 40 i područni odjel u Moravicama ima 9 upisane djece ove godine. U stvari lijepe brojke, a ono što je u stvari jako tužno bilo, u prvom razredu u ponedjeljak je bilo jedno neugodno iznenađenje. Lani je bilo 25 prvašića, ove godine čak 12 manje, njih 13 je upisano. Što se to dogodilo? A gledajte, to sigurno nisu dobri trendovi, međutim nama nije neugodno jer smo već i unaprijed znali da će se to dogoditi, ali ista situacija će biti i u narednim godinama. Prema tome mora se nešto mijenjati iz temelja, obzirom da i novi način života i novi način planiranja obitelji, ali i taj demografski slom u Gorskom kotaru sigurno ne vodi prema tome da ćemo imati veći broj. Ono što ste vi nastojali, to su bile kuće koje ste davali mladim obiteljima, krediti koji su povoljniji, radna Imamo mjesta koja su niz dostupna. demografskih mjera i one naravno zadrže neke mlade obitelji, međutim, velim, i novo planiranje sa malim brojem djece sigurno ne vodi u tome da možemo očekivati povećani broj djece bez doseljavanja novih ljudi. A odakle ljudi? Evo, uro ste od Rijeke, uro od Zagreba, a ljudi nema. Ali gledajte, nije to situacija samo u Vrbovskom. Situacija je takva skoro u cijelom Gorskom kotaru i u mnogim drugim krajevima Hrvatske. Prema tome, nešto se mora mijenjati, a moraju se mijenjati sigurna i dobro plaćena radna mjesta. Dakle, ona mogu osigurati opstanak mladih ljudi i planiranje obitelji u tim područjima. Ovo što ste vi nastojali učiniti, to je opremanje vrtića i jaslica. Tu čujemo da ima mjesta dovoljno i da su sva djeca zbrinuta. Dodatni potez je prijevoz za školu. Škola u Brod Moravicama ima neke nove programe koje se odnose na neka informatička zanimanja. Dosta je atraktivna i zato što ima đački dom, ali i zato što ima dobru prometnu povezanost. Organizirali Gledajte, ste mi smo, autobuse. da, mi već duži niz godina osigurali smo dvije linije. Jedna je za Moravice, a druga je za đake koji se školuju u karlovačkim školama. Prema tome to plaća grad, sufinancira nam nešto od ovih godina i županija, međutim to zaista daje dobre rezultate i škola u Moravicama uz to što ima kvalitetne programe upisuje jako dobar broj učenika. Imaju li radna mjesta kasnije kad završe? Molim, evo slabo vas čujem, tu je, da li? Da li imaju radna mjesta kasnije kad završe na vašem području? Pa gledajte, to nemaju na našem području, ali su to sigurno dakle, usmjerenja i CNC operateri, pa i druga. Dakle, usmjerenja tako sa kojim se lako pronalazi posao, ako ne u samom Vrbovskom, onda u blizini. Jedan veliki broj ljudi, nakon što je Cedar firma, jedna drvna industrija kod nas propala, tada je veliki broj ljudi našao posla u susjednoj Sloveniji na relativno kratkoj udaljenosti, a te ljude treba vratiti na E, sad me zanima, Dražen Mufić je taj koji viče i stalno upozorava na negativne trendove demografske u Gorskom kotaru. Da li vas čuju političari koji su iznad vas? Pa dobro, ja ne bih rekao da Dražen Mufić stalno viče i upozorava. To se čuje godinama, ali mi radimo i niz mjera koje bi trebale zaustaviti taj demografski pad. Međutim, evo vidite, on bez države, uključenja države pod broj jedan, ali i županije neće se moći zaustaviti samo našim kapacitetom. A na državu i županiju kako možete utjecati? Pa evo ovako da i vi kao javnost to prenesete, kao mediji,
a na meni je da govorim, ali isto tako i da radim u smjeru da se ti pozitivni trendovi konačno počnu ostvarivati, ali velim, bez dobrih radnih mjesta to će biti vrlo teško. Mm. Vrbovsko ima nove jaslice, ima mjesta u njima, ima mjesta i u vrtiću, ali nažalost u prvim razredima 12 učenika manje nego lani, ima ih samo 13 u prvom razredu. Nadamo se da će dobiti još do iduće godine društva. Hvala lijepa na razgovoru gradonačelniku Vrbovskog Draženu Mufiću. Glazbenu želju ću vas pitati u Trisu. Evo može od Olivera Lipa bez duše.